Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama, ovo su vijesti dana. Zabrana uvoza sirove nafte i derivata iz Rusije ne bi trebala u većoj mjeri utjecati na Hrvatsku, koja se dominantno opskrbljuje s Mediterana, no stručnjaci izbjegavaju odgovor na pitanje po kojoj ćemo cijeni plaćati energente. U Hrvatskoj u proteklom danu 1184 nova slučaja zaraze koronavirusom, preminulo 8 osoba. Zbog pandemije u protekle 2 godine nisu održane mnoge manifestacije ili su se održale u skraćenom ili online obliku. Ograničenja su ukinuta, a Županjce čeka zanimljivo ljeto. Svoju knjigu Postati zdrav poznati sociolog, kolumnisti, autor mnogih naslova iz područja psihologije Bruno Šimleša predstavio i na istoku Hrvatske. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen predstavila je u Strasbourgu prijedlog novih sankcija protiv Rusije, koje uključuju i zabranu uvoza sirove nafte iz Rusije u roku od 6 mjeseci i naftnih prerađevina do kraja ove godine, sankcioniranje počinitelja zločina u Buči te odgovornih za opsadu Mariupolja. Tako ćemo povećati pritisak na Rusiju, a istodobno minimizirati kolateralnu žrtvu za nas i naše partnere diljem svijeta, rekla je u svom govoru. Istaknula je kako gospodarstvo Europske unije mora ostati snažno kako bi bilo u stanju pomoći Ukrajini, koju je Putin htio izbrisati sa zemljopisne karte, istaknula je. A zabrana uvoza sirove nafte i derivata iz Rusije ne bi trebala u većoj mjeri utjecati na Hrvatsku, koja se dominantno opskrbljuje s Mediterana, ocjenjuje za HINA-u energetski stručnjak Igor Dekanić. Hrvatska nije u lošoj poziciji jer manje više uvozi derivate s Mediterana, odnosno iz talijanskih rafinerija. A što se tiče plina, imamo LNG terminal koji omogućuje znatne izvore opskrbe izvan Rusije, kaže Dekanić. Na pitanje hoće li energenata biti dovoljno i po kojoj cijeni, odgovara da će ih vjerojatno biti dovoljno, ali teško je reći po kojoj cijeni. A da s Rusijom nema nikakve veze, jučer je u Vukovaru izjavio predsjednik Zoran Milanović, koji je, odgovarajući na pitanja novinara, istaknuo da je Rusija u ovom ratu agresor i da on nije na strani Rusije, već na strani Hrvatske. A predsjednik je povodom Dana grada Vukovara uručio odlikovanja braniteljima Vukovara. Odluku je donio u povodu obilježavanja 30. obljetnice 204. brigade Hrvatske vojske i 30. obljetnice bitke za Vukovar. Platili smo cijenu, puno je ljudi poginulo, država još nije onakva kakvu smo zamišljali, ali na nama je da to ispravimo i popravimo, rekao je u ime nagrađenih predsjednik Savjeta za branitelje grada Vukovara Tomislav Josić. Mjesto događanja amfiteatar Vukovarskog vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva. Povod, dodjela odlikovanja braniteljima Vukovara. Odluku o odlikovanju predsjednik Republike Zoran Milanović donio je povodom obilježavanja 30. obljetnice 204. brigade Hrvatske vojske i 30. obljetnice bitke za Vukovar. Odavanje počasti svim poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima. Neka im je vječna slava i hvala. A zatim kraće obraćanje predsjednika Zorana Milanovića. Mislim da sad stvarno nije vrijeme za govorancije. Ovo je onaj minimum koji ja kao predsjednik Hrvatske, moderne Hrvatske Republike, naše države koju ste vi izborili, i to nije fraza, to je istina, koju mogu učiniti. Gesta, simbolika. Nadam se ne zakašnjela, ustvrdio je Milanović i dodao. Ovo je mala stvar, ali velika za velike ljude. Hvala vam na obrani Hrvatske. Ovo ordenje, ovo odlikovanje dobijate kao hrvatski branitelji. U to vrijeme još branitelji. Jer Hrvatska još nije bila priznata. Da nije bilo vas, ne bi ni bila priznata. Malo nas je bilo 1991. malo nas je i danas.
ali mislim da smo uspjeli napraviti puno toga. Platili smo cijenu, puno ljudi je poginulo, država još nije onaka kako smo je mi zamišljali, kako smo htjeli da bude, ali na nama je svima dužnost da nekako to ispravimo i da je popravimo. Ja bih se zahvalio predsjedniku države u ime svih odlikovanih, u ime heroja Domovinskog rata. Hvala još jednom. Među odlikovanim braniteljima i Antun Dugan. Odlukom predsjednika Republike odlikovan je redom Hrvatskog križa za teško ranjavanje u Domovinskom ratu. Mi smo jedna blagoslovljena generacija, mogu reći tako, jer svi su kroz povijest s nekim ili uz nekoga htjeli stvoriti Hrvatsku državu. Međutim, nama je uspjelo da mi stvorimo Hrvatsku državu. Upravo mojoj generaciji je to uspjelo. Predsjednik Republike neke branitelje odlikovao je posthumno. Petar Kačić i Zlatko Horvat posthumno su odlikovani redom Bana Jelačića. Pa naravno da svako odlikovanje puno znači. Znači da naši branitelji nisu zaboravljeni. Također ni moj suprug nije zaboravljen, koji je dao veliki doprinos, pogotovo na sajmištu gdje su se vodile krvave borbe prsa u prsa. Dao je svoj život, nažalost nakon toga je morao dati život i njegov sin. Ali ovo odlikovanje koliko znači meni, toliko će vjerojatno više značiti mojoj djeci i njegovim unukama. 26.9.1991. je poginuo u Borovo naselju. Vidjeli smo se zadnji put u 7. mjesecu 1991. Ja sam bio na terenu u Lici i čuli smo se i vidjeli i više se nismo vidjeli. Nažalost, vratio se u Sanduku. Ovo su tek neke od priča branitelja koje je odlikovao predsjednik Milanović. Priznanja koja su im uručena zasigurno su više od simbolike i geste i trajni su podsjetnik i veliko hvala za ono što su ovi ljudi dali stojeći na braniku domovine. U nastavku o pandemijskim brojkama, u posljednja 24 sata zabilježeno je 1184 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2. S tim brojem u Hrvatskoj trenutno nešto više od 5300 osoba boluje od COVID-19. U bolnicama je 411 pacijenata, od toga se njih 17 za život bori na respiratoru. U proteklom danu preminulo je 8 osoba. Od ukupno testirane 142 osobe u Vukovarsko-srijemskoj županiji, 17 je pozitivnih nalaza na koronavirus, priopćio je lokalni stožer. Na sreću, preminulih od COVID-a u protekla 24 sata na ovome području nije bilo. A zbog pandemije u protekle 2 godine nisu održane mnoge manifestacije ili su se održale u skraćenom ili online obliku. Tako je bilo i u Županji. No budući da su stvoreni uvjeti i ukinuta većina epidemioloških mjera, sudeći prema najavama iz turističke zajednice grada Županje, Županjce očekuje zanimljivo ljeto, puno događanja. Žetva i vršidba u prošlosti, koncerti, radionice, izložbe, sajmovi. Više zna Jasna Matija Sablja. Županjci s nestrpljenjem čekaju da se podigne zastor kulturnih događanja u gradu. Ako je suditi prema najavama, bit će ih u izobilju. Napokon, reći će mnogi. I putovat će županjci i nastojati predstaviti svoj grad. Lukavački sajam jedna je od prvih destinacija. Gdje ćemo gostovati turistička zajednica sa 5 naših izlagača, gdje ćemo se predstaviti i opet ono što smo malo prije rekli, pokušati tamo Županju predstaviti u što boljem svjetlu, jer cilj je da u Županju netko i dođe. I uživa u njezinim prirodnim ljepotama, upozna njezinu povijest, ali i tradiciju. A imaju se Županjci s mnogo toga pohvaliti i mnogo toga i pokazati. Nakon 2 pandemijske godine, tako se vraća manifestacija Žetva i vršidba u prošlosti. Održat će se na Papuškinom stanu. Mislim da je to idealno okruženje, mislim da je to baš u tom stilu, odnosno štihu. Našim građanima je blizu, možemo preko naše prekrasne šetnice prošetati do tamo, ali uglavnom Žetva se vraća i moram priznati da je ova pandemija 2 godine stvarno napravila je puno problema, to je stvarno primjetno na svakom koraku, pa tako je u ovim organizacijama.
Osim najavljene žetve i vršidbe u prošlosti, Županjci će se zabaviti i uz poznate imena sestrade. Koncertnu sezonu otvorit će Amira Medunjanin. 11.6. koncert Amire Medunjanin, sutra dan 12.6. nam dolazi Petar Grašo, a 17.6. Džiboni. I vrlo vjerojatno, evo, još, imat ćemo još jedan koncert, vjerojatno gospodin Matija Cvek, ali evo to dogovaramo, tako da mislim da će 6. mjesec s tim koncertima biti stvarno bogati, jer Džiboni, Grašo, Amira Medunjanin, da se to ne bi postidio nijedan veći grad u Županji. Tu je i fotoradionica koja će se održati ovih dana. Naime, sudionici radionice fotografirat će županjske znamenitosti, a kao rezime svega bit će upriličena izložba fotografija nastalih na spomenutoj radionici. Sjećanje na poplave i 2014. godinu pratit će izložba, a taj događaj je najavljen je za polovicu svibnja. U suradnji s gradskom tvrtkom Čistoće obilježit će se i Svjetski dan okoliša. U sklopu toga dana organiziran će biti sajam na Savskoj šetnici. Tu je i dan udruga. Sve u svemu, Županjci mogu reći kako ih očekuje uzbudljivo i zabavno ljeto, te da će doista s obzirom na najavljena događanja svatko moći pronaći nešto za sebe i uživati punim plućima. A punim plućima može se uživati u turističkoj ponudi cijele kontinentalne Hrvatske. Turizmom razvijamo područje, naziv je to projekta u okviru kojega je krajnji istok Hrvatske posjetilo 70 predstavnika lokalnih akcijskih grupa, i to iz Osječko-baranjske, Virovitičko-podravske, Međimurske, Sisačko-moslavačke, Bjelovarsko-bilogorske i Zagrebačke županije. Kako je navedeno, cilj projekta je podići kvalitetu života stanovnika na područjima Lagova partnera, i to kroz jačanje prepoznatljivosti područja i turističke ponude. Projekt Turizmom razvijamo područje provodi 6 partnera odabranih kontinentalnih lokalnih akcijskih grupa. Glavni partner Lag Moslavina. Jedan smo od većih lagova na području Republike Hrvatske zato što obuhvaćamo nekadašnju regiju Moslavinu koja je sad nažalost razjedinjena na dijelove 3 županije, tako da imamo nekakve ograničavajuće faktore, ali evo, to je dobra platforma da zapravo smo povezali to naše područje ponovno, i ono na što radimo i što kroz ovaj projekt provodimo je da brendiramo područje regije Moslavine. A ulozi domaćina ovih dana domaći Lag Srijem. Naime, kao jedna od važnijih aktivnosti projekta suradnja lagova je međusobna razmjena znanja i iskustava iz provedenih projekata koju realiziraju kroz dvodnevna studijska putovanja na području lagova partnera. Došao je red na naše domaćinstvo, tako smo već obavili i nekakva studijska putovanja u području drugih lagova. Znači, uz Lag Srijem tu i Lag Moslavina koji je nositelj, tu je i Lag Baranja, Lag Virovitički prsten, Lag Papuk i Lag Međimurski doli i Bregi. Domaćini su za početnu točku obilaska područja ovog laga odabrali Nove Jankovce i novoizgrađeni Dom kulture, koji je također kao i projekt Turizmom razvijamo područja realiziran kroz fondove Europske unije. Kroz razmjenu iskustava za naši gospodarstvenici, civilni sektor, a i javni sektor, jer lag je sam po definiciji javno-privatno partnerstvo javnog, civilnog i gospodarskog sektora, da uvidimo i da prepoznamo iskustva drugih lagova, drugih dijelova Hrvatske. Goste smo dočekali, prva destinacija je Dom kulture u Novim Jankovcima, financiran iz mjere 741, kao i ovaj projekat koji je financiran iz programa ruralnog razvoja, kao i projekt financiranja lagova koji je financiran iz Europskog poljoprivrednog fonda iz ruralnog razvoja. Do sada su u okviru projekta Turizmom razvijamo područje održana studijska putovanja na područjima lagova, Međimurski doli Bregi, Virovitički prsten i Papuk. Sudionici kako prethodnim, tako i ovim četvrtim studijskim putovanjem iznimno zadovoljni. Ali moram reći da smo jako ugodno iznenađeni i da svaki put kad dođemo na područje nekog od lagova otkrivamo bogatstvo koje nam pruža kontinentalni turizam. Sudionici će u nastavku ovog dvodnevnog događaja kroz posjeti Loku, vinarijama, seoskom ekoimanju, salašu, spomenicima kulture i drugim lokacijama uz degustaciju bogate enogastro ponude imati priliku upoznati se s turističkim destinacijama ovog dijela Slavonije. Bilo da se radi o nekakvim ugostiteljima, vinarima ili bilo kojim drugim gospodarstvenicima koji su vezani uz turizam, znači odvesti naše dionike iz drugih lagova na ta područja, u njihove objekte, kako bi i na licu mjesta mogli razgovarati s tim ljudima, upoznati se i sa svim izazovima i prednostima koji su imali kod specifičnih svojih djelovanja.
Cilj je, kažu sudionici, podići kvalitetu života stanovnika na području Lagova partnera kroz jačanje prepoznatljivosti područja i turističke ponude. Specifični ciljevi su educirati se i razmijeniti iskustva u promociji ruralnog turizma i jačati specifične oblike ruralnog turizma objedinjavanjem prirodnih i kulturnih resursa, tradicijske baštine te posebnosti područja. Ako se kod određenih partnera turizam razvija putem nekakvih prirodnih resursa, drugi opet imaju nekakve povijesne resurse kao što je znači Lag, VIP i tako dalje, pokušavamo tim nekakvim međusobnim druženjima povezati turističke dionike s naših različitih područja, razmijeniti iskustva i na taj način doprinijeti razvoju našeg područja, osobito u sektoru turizma. Inače je projekt Turizmom razvijamo područje započeo je u rujnu 2020. godine, a trenutno je pri kraju provedbe. Nakon ovog projekta očekujemo nekakav doprinos razvoju turizma i naravno planiramo i dalje suradnju sa svim ovim lagovima. To su lagovi s kojima imamo desetogodišnju suradnju, dugogodišnje kolege koji su zapravo vrlo aktivni inače, tako da vjerujem da ćemo u budućnosti raditi slične ovakve projekte i doprinijeti daljem razvoju turizma. Projekt suradnje Lagova turizmom razvijamo područje vrijedan 1.221.500 kuna, sufinanciran je iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, a provodi se kroz mjeru 19 lider pod mjeru 19.3 priprema i provedba aktivnosti suradnje Lagova. Spomendan je Svetoga Florijana, zaštitnika vatrogasaca, koji ne interveniraju samo gasači požare, već sudjeluju i u obranama od poplava, pomažu unesrećenima na potresom pogođenim područjima. Međunarodni dan vatrogasaca obilježava se danas u Hrvatskoj i u svijetu, a u Hrvatskoj se i mjesec svibanj obilježava kao mjesec zaštite od požara. Tim povodom gradonačelnik Županje Damir Juzbašić upriličio je prijem za djelatnike javne vatrogasne postrojbe Županja. Kako se čulo na prijemu, dobro su opremljeni za svoj rad, a samo u prošloj godini imali su više od 130 intervencija. Bilo je par težih intervencija, što požarnih, što poplavnih. I evo, danas obilježavamo Svetog Florijana, to je malo onako opušteniji dan. Ovdje smo kod gradonačelnika, nas je pozvao na prijem, tako da vrlo rado smo se odazvali. Pa najprije od prošlog Svetog Florijana, njihovog dana, imali smo u Županji potencijalno veliku poplavu. Najprije se želim zahvaliti za tu burnu noć kada su pojedini čak iz užeg vodstva vatrogasne zajednice, dok su njihove kuće praktično plavile, oni su pomagali drugima. Dakle, vatrogasci su zaista jedna skupina ljudi koji dobrovoljno i dijelom profesionalno, jasno, u našem gradu bdiju nad našim gradom i zaista su uvijek svima od pomoći i ponosni smo da imamo ovako uređeno i DVD i javnu vatrogasnu postrojbu. Među čitalačkom publikom svako gostovanje poznatog sociologa, kolumniste i autora mnogih naslova iz područja psihologije Brune Šimleše izazove veliko zanimanje. Dogodilo se to i u Županji na predstavljanju njegove knjige Postati zdrav. Ili kako je to u podnaslovu napisao autor, kako da srce i um postanu tvornica lijekova. Za razliku od prethodnih knjiga u kojima je pisao o ljubavnim odnosima te osobnom razvoju, u knjizi Postati zdrav Bruno Šimleša posvećuje se temi holističkog zdravlja. Naglašava važnost misli, emocija i odnosa na naše fizičko stanje te preispituje uobičajeno shvaćanje koncepta zdravog života. Da, definitivno neću reći nekoj osobi koja se, ne znam, loše osjeća, samo pozitivno misli i sve će biti dobro. Neću reći nekoj osobi koja ima tešku zdravstvenu situaciju, samo misli da ćeš ozdraviti pa će to neko tijelo tvoje shvatiti. Ne, tema zdravlja je prekompleksna i preozbiljna da bi se svelo na nekakve samopomoćne krilatice, ali da, reći ću to da je dio iscjeljenja definitivno tome da ti iscijeliš svoje misli i emocije pa i odnose i onda će to tvoje tijelo osjetiti. Šimleša naglašava 4 faktora koja negativno utječu na zdravlje. Neizražavanje emocija, kompromitiranje u odnosima, neosjećanje ljubavi prema sebi i stres. Što je snažnije tvoje mišljenje o tebi, to manje utječe mišljenje svih drugih, pa i toksične okoline i ove uže i šire. Što je naše mišljenje o nama snažnije i dorađenije, to će mišljenje drugih koji nisu najdobronamjerniji i najzreliji biti manje važno. U knjizi, a ispisana je na 530 stranica, Šimleša je okrenuo onu poznatu paradigmu o zdravom tijelu, zdrav duh i ustvrdio u zdravom duhu zdravo tijelo.
Dakle, da, brinimo se za ono što jedemo, ali ajmo se više brinuti za ono što jede nas. Idemo gledati i ono što nosimo kroz usta, ali i ono što nosimo kroz srce. Jer osjećaj ogorčenosti, zamjeranja, pa čak i samoće negativno utječe na naše zdravlje i mi to danas znamo. Tako da, nahranimo svoje srce, a ne samo svoj želudac. Jer kako to ističe u svojoj knjizi autor, ne smijemo zaboraviti, naši srce i um izvanredna su tvornica lijekova. Predstavljanje Šimlešine knjige nastavak je kulturnih događanja u Županjskoj gradskoj knjižnici. Nedavno je postavljena i ova kućica za knjige. Riječ je o projektu Posudi, pročitaj, vrati. Kućicu za knjige smo mi napunili sa našim knjigama koje smo dobili na poklon ili darom od naknadnika, a i građani će moći, znači, napuniti sami ove kućice. Kada vidi da se ispraznila, slobodno mogu donijeti od svoje kuće knjige koje su pročitali, koje je šteta baciti. I koje će rado možda netko drugi pročitati i koje će biti pohranjene tu gdje im je i mjesto, na policama knjižnice. Kućicu su izradili učenici obrtničke škole iz Županje, oslikao ju je akademski slikar Mislav Lešić iz Bošnjaka, a krase ju županjski motivi. I što je najvažnije, broj 1861, to je godina osnutka naše knjižnice. I za kraj obavijest za vozače. Policijski službenici od danas pa do 7. svibnja na području Policijske uprave Vukovarsko-srijemske provode 7-dnevni pojačani nadzor vozača pod utjecajem alkohola ili droga. Ova preventivno-represivna akcija usmjerena je na podizanje razine sigurnosti u prometu. Cilj je spriječiti prometne prekršaje vožnje pod utjecajem alkohola ili droga, kao i druge teže prekršaje, nepridržavanje ograničenja brzine, nepropisano kretanje kolnikom, nepoštivanje prednosti prolaska, nepropisno pretjecanje, prekršaje vozača prema pješacima, nekorištenje pojasa, nepropisne uporabe mobitela i druge. I na kraju dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. Zabrana uvoza sirove nafte i derivata iz Rusije ne bi trebala u većoj mjeri utjecati na Hrvatsku, koja se dominantno opskrbljuje s Mediterana, no stručnjaci izbjegavaju odgovor na pitanje po kojoj ćemo cijeni plaćati energente. U Hrvatskoj u proteklom danu 1184 nova slučaja zaraze koronavirusom, preminulo 8 osoba. Zbog pandemije u protekle 2 godine nisu održane mnoge manifestacije ili su se održale u skraćenom ili online obliku. Ograničenja su ukinuta, a Županjce čeka zanimljivo ljeto. Svoju knjigu Postati zdrav poznati sociolog, kolumnist i autor mnogih naslova iz područja psihologije Bruno Šimleša predstavio i na istoku Hrvatske. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.